Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav na početku kronike Virovitičko-podravske županije. U narednih pola sata ostanite s nama i doznajte koji su događaji obilježili protekli tjedan. Od prošloga utorka svi javni i državni zaposlenici kao i oni u tijelima na lokalnoj razini na posao mogu samo uz predočenje COVID potvrde. Za one koji nisu cijepljeni ili preboljeli provodi se mjera obaveznog testiranja dva puta tjedno. A mi smo provjerili kako je stanje u Virovitičko-podravskoj županiji i gradu Virovitici i što o tome misle građani. U Virovitičku gradsku upravu do danas možete ući samo s COVID potvrdom ili drugim dokazom o cijepljenju, preboljenju ili testiranju. Ukoliko nemate niti jedno od toga, vjerojatno ćete biti spriječeni ući. Oko uvođenja COVID potvrda građani su podijeljenih stavova. Komentiram pozitivno, dakle mislim da se tome jedino tako može stati na kraj, da se to nekako regulira i da se ova pandemija konačno zaustavi nakon svih tih godina. Ja sam protiv toga. Mada sam cijepljen i to sve imam potvrdu, ali nisam da se pisaju građani, da ne svako odluči kako zna i kako hoće, jel? Pa da nije u redu prisiljavati ljude da se cijepe i da moraju odlučivati o tome. Jer tako i cijepljeni i necijepljeni se možemo zaraziti. Neki kažu da će to dovesti do podjela u društvu, mislite li da će to biti tako? Pa, mislim da neće, da će biti toliko pametni, da nećemo to dozvoliti da se napravi, da se dogodi. Uvođenje COVID potvrda prilikom dolaska na posao u javne, državne ili institucije na lokalnoj razini od danas bi trebali predočiti svi, a oni koji nisu cijepljeni ili preboljeli morat će se testirati dva puta tjedno. Za sada problema s provođenjem nemaju u Virovitičko-podravskoj županiji. Što se tiče županije i županijske tvrtki, mi imamo 208 zaposlenih, od tih 208, 25 nije cijepljeno. I normalno županija funkcionira, ti 25 je došlo na posao gdje su predočili negativan test. Da li ima negdje problema u provođenju ove odluke, za sad nemam saznanja. Problema s provođenjem najnovije odluke Nacionalnog stožera civilne zaštite nemaju niti u gradu Virovitici, no neka pitanja ostala su otvorena. Što je s onima koji su cijepljeni sa prvom dozom? Kod njih ostvarivanje COVID potvrde je nakon 22. dana, međutim stav Nacionalnog stožera i uputa prema nama je da takve osobe, iako recimo imaju cijepljenje prvom dozom od prije 5-6 dana, jer znamo da je pritisak na cijepljenje bilo u prošlom tjednu od najave i pogotovo objave takve odluke, da to bude isto prihvatljivo. U Virovitici je danas otvorena i COVID ambulanta na prostoru Viroexpa za sve one koji se moraju testirati. U Virovitičko-podravskoj županiji nekoliko je punktova diljem županije za testiranje brzim antigenskim testovima, a cijepljeno je nešto manje od 50% ukupnog stanovništva na tome području. Kad gledamo na ukupan broj stanovništva u Virovitičko-podravskoj županiji, prvom dozom smo cijepljeni 47%, drugom osoba dvije doze 41,5%, malo kaskamo za prosjekom Republike Hrvatske, tu smo negdje šesti sedmi od sada kad gledamo svih 20 županija i odnosno i grad Zagreb kad gledamo 21 županiju. Nadležni se nadaju da će nakon uvođenja COVID potvrda broj onih koji će se cijepiti početi rasti, a hoće li se to dogoditi ostaje za vidjeti. Gradsko vijeće Virovitice donijelo je proračun za sljedeću godinu. Težak je 156 milijuna i 800 tisuća kuna, gotovo 30 milijuna manje nego ovogodišnji. Za vladajući razvojni, oporba ga ocjenjuje samo socijalnim. No već i pri donošenju proračuna najavljeni su rebalansi, kojih će, kako je naglasio pročelnik Upravnog odjela za financije i gospodarstvo Antonio Dražić, biti zbog financiranja projekata koje grad planira provoditi sljedeće godine. Ali natječaj za financiranje ili sufinanciranje s državne razine još nisu raspisani. Proračun težak 156 milijuna i 800 tisuća kuna za jedne je razvojan, za druge tek socijalan, pa su za njegovo donošenje bili samo vladajući u gradskom vijeću. Oporba protiv i suzdržana. Ako od planiranih 156 milijuna za ovu godinu 55% otpada na pomoći, a
Možemo onda već komentirati i konstatirati da je, eto tako, više socijalnog karaktera, jer na neki način pokušavaju se rashodovna strana uskladiti sa prihodovnom. Ja se ne bih složio, mislim da je on ipak razvojan da zadržava određeni standard komunalnih usluga kao i standard u našim, ustanovama koje ipak nisu socijalne, nego su na zavidnoj razini. Proračun za 2022. godinu za gotovo 30 milijuna kuna je manji od ovogodišnjega, a već sada se zna da će biti rebalansa zbog financiranja projekata za koje još nisu raspisani natječaji. Manji su rashodi u području ulaganja u proizvedenu dugotrajnu materijalnu imovinu, te u radove na održavanju građevinskih objekata, ponajviše zbog završenih projekata energetskih obnova i izgradnje i rekonstrukcija nerazvrstanih cesta. Uz proračun vijećnici su među ostalim donijeli i odluku o komunalnoj naknadi i povećali je ovisno o gradskim zonama od 10 do 35%. Oporba nezadovoljna. Zar nije bilo dovoljno povećanje onog odvoza otpada sa prošle sjednice koju ste izglasali? I je li stvarno potreban toliki financijski udar na naše građane? Ili je to zapravo ono popunjavanje rupe od 17 milijuna kuna za koje ste nam tvrdili da nećemo ni osjetiti? Prvo, komunalna naknada se ne može dizati, mladi kolega, zbog toga, zato što je Zakon o komunalnom gospodarstvu jasno i glasno rekao da su izvorna sredstva komunalne naknade isključivo namjenska. Nema za plaće, nema za plaćanje koje kakvih dugova, nego možete ju potrošiti na sanaciju i održavanje cesta, nogostupa, zimske službe, javne rasvjete, dječjih igrališta i da vam dalje ne dociram šta sve piše u zakonu. Na aktualnom satu oporba je upozorila i na nedavno uhićenje ravnatelja Središnje agencije za financiranje i ugovaranje Tomislava Petrica, koji je nedavno nagrađen zlatnom plaketom grada Virovitice. I to je, zamislite, za izniman doprinos razvoju gospodarstva. Pa bojim se stvarno kako ćemo nastaviti dalje ako nam pohapse sve te naše zlatne dečke i sve te zlatne aseve razvoja. Na upit vijećnice Hrvatske stranke umirovljenika, gradonačelnik Kirin potvrdio je da će grad i ove godine umirovljenicima s mirovinom manjom od 2000 kuna isplatiti 200 kuna božićnice. 200 kuna lani i ove godine nije isto. Svjedoci smo velike inflacije. E sad, ja sam si dala truda pa sam pogledala koliko ima sa ovog mirovinskog, koliko ima umirovljenika koji spada u taj razred do 2000. To je 1446 umirovljenika. Tako da mislim da bi trebali možda pokušati više novaca dati ili malo podići taj cenzus. Riječ je na aktualnom satu opet bilo i o sanaciji divljeg odlagališta otpada na prostoru nekadašnje vojarne. Budući da je zbog toga gradski vijećnik Siniša Prpić prijavio gradonačelnika Kirina Olafu, grad je pozvao stručnjaka za sanaciju da vijećnicima objasni o kakvom se odlagalištu radi. Nacionalni dokumenti, naglašeno je, potvrđuju da je odlagalište u vojarni divlje. U oba dva dokumenta su definirana divlja odlagališta kao mjesta gdje se nelegalno odbacuje otpad. Znači, ovdje u vojarni je odbacivan, čak bivša JNA je odbacivala otpad na jednu lokaciju i ta lokacija kasnije proglašenjem Republike Hrvatske je samo na tom mjestu nastao novi otpad, pa do danas se odbacivao. Lokacija ima nešto manje od 9000 kvadrata i ustanovili smo da ima svih vrsta otpada, to je u planu i razraženo, znači ima građevnog otpada, ima glomaznog otpada, ima komunalnog otpada, ima vojnog otpada na dnu i to je procijenjeno negdje na 650 tisuća kuna da će sanacija ukupno doći. Pa je za očekivati da će sanacija uskoro i početi. Posljednjih 5 godina kroz razvojni projekt Slavonija, Baranja i Zapadni Srijem u Virovitičko-podravsku županiju stiglo je 2 milijarde i 300 tisuća kuna. Jedina smo slavonska županija koja je provela sve prijavljene projekte u tom sporazumu. Pohvalili su se u županijskoj organizaciji Hrvatske demokratske zajednice. Uz to, na konferenciji za novinare nabrojali su uspjehe vlade, zbog kojih je Hrvatskoj porastao kreditni rejting, ali i pozvali građane na cijepljenje kao jedini način izlaska iz pandemije.
Osmišljen kao projekt koji će pomoći razvoju istoka Hrvatske, razvojni sporazum Slavonija, Baranja i Zapadni Srijem sada već ima, tvrde u Virovitičko-podravskom HDZ-u, opipljive rezultate. U tu je županiju, naglašavaju, u proteklih 5 godina stiglo 2 milijarde i 300 tisuća kuna. Svih 5 projekata, svih 5 građevinskih dozvola ušli su u razvojni sporazum i jedina smo županija koja je ili realizirala ili krenula u realizaciju tih projekata. Imali smo 5 projekata, najviše opet od svih slavonskih županija i opet ponavljam, svih 5 će biti realizirani. A to su izgradnje višenamjenske hale Viro Expo, Centra za razvoj i istraživanje u mljekarstvu, kuća čaja u Špišić Bukovici, uređenje jezera u Orahovici koje je i najvrijedniji projekt tog razvojnog sporazuma, te izgradnja Centra za kulturu zdravlja u Cabuni. Uz to u HDZ-u naglašavaju da su na nedavno održanoj sjednici savjeta dobili potvrdu od državnog vrha da je izgradnja brze ceste Virovitica-Bjelovar neupitna. Za izgradnju čvorišta Špišić-Bukovica-Virovitica te 5 km dugu dionicu do Špišić-Bukovice novac je već ove godine osiguran u proračunu Hrvatskih cesta. Ostatak brze ceste također će, naglašeno je, financirati država. Sada ta cesta, odnosno ostatak dionice, nije u proračunu jer se još ne zna izvor financiranja. Da li će to biti EU, nacionalni plan oporavka, novo višegodišnje operativni program, budući da se još uvijek pregovara, ili kreditno zaduženje Hrvatskih cesta ili države, ali kada se bude znala i ta informacija, cijela dionica će biti uvrštena u proračun i ići će u financiranje, što su nam evo potvrdili i ministar Butković i predsjednik vlade Andrej Plenković. Uz navođenje zasluga Andreja Plenkovića i njegove vlade za povećanje kreditnog rejtinga Hrvatske, u HDZ-u apeliraju na još jednu goruću temu. Pozivaju sve koji još nisu da se cijepe. Bez razumnog rješenja, a to je cijepljenje i pažnja, zaštita koja sigurno donosi plod. Ja sam svjedok i žrtva sam COVID-a. Preživio sam i mogu svima reći, nemojte sumnjati, bolest je opaka. Bolest je snažna i ruši i najjače. Pa neozbiljnim smatra sve one koji su protiv mjera stožera civilne zaštite. Od najviših vrhova naše vlasti, to jest od predsjednika države, da ne treba možda se cijepiti ili da nije protiv cijepljenja, ali da ne treba nikoga prisiljavati. Ja smatram da su to takove nebuloze i dvojbe i nadam se poslije posjeta kod pape da će vjerojatno doći do poboljšanja u njegovom stanju. Jer cijepljenje je, naglašavaju, jedini način da pobjedimo pandemiju i ojačamo gospodarstvo. Kao 24-godišnjak zatekao se u ratnom vihoru u Vukovaru. Tamo je ostao do konačnog pada grada heroja, no tu njegovim patnjama nije bio kraj. Proživio ih je na svojoj koži i iskusio torture kao zatočenik srpskih koncentracijskih logora. A ovih dana sjećanja su mu opet živa. U nastavku emisije donosimo životno svjedočanstvo vukovarskog branitelja Petra Uhera. Svoje srednjoškolsko obrazovanje i rodno mjesto Slatinu zamijenio je Vukovarom, nakon čega se zaposlio u tadašnjem kombinatu Borovo. Nakon 7,5 godina rada u tom obućarskom gigantu, u gotovo jednom danu sve se promijenilo. Početak agresije na Vukovar Petra Uhera je gotovo natjerao da se stavi na raspolaganje domovine. Nismo bili svjesni razine te tragedije koja će se zbiti u Vukovaru. Od tih početaka pa nakon 2-3 mjeseca, nakon 3,5 mjeseca opsade. I sve ono što će se zbiti na Ovčari, Borovo-Komercu, što će se zbiti gradu, a prvenstveno ljudima, kakve obiteljske tragedije će to donijeti sa sobom. Petar Uher se odmah početkom svibnja aktivno uključio u obranu grada heroja, a kako je vrijeme odmicalo, ističe, bilo je sve teže. Posebice zadnjih dana kada se gotovo znalo da će grad pasti u ruke agresora. Onog trenutka kad su utihnule granate, kad je utihnulo puckaranje streljeva, na neki način naše uši su se teško privikle. Jer to je svakodnevno padalo more granata, ispaljivano je iz svih mogućih kalibara. Znači, mi smo već doslovce živjeli pod takvim okolnostima. Kada je to sve utihlo, kad je pao grad, onda smo mi tek osjećali tu paniku. Ne paniku, paniku.
paniku, jedan nemir. Iako malobrojni i stjerani u kut, hrvatski branitelji pružali su nadljudski otpor daleko moćnijem agresoru. Jer izbora nisu niti imali, a mogli su birati, ističe Petar, između dvije opcije. Moralo je postojati odlučnost da se odupre toj agresiji, jer alternative nije bilo. Postojale su dvije varijante. Ili nestat, doslovce nestat, ili se boriti, izboriti za ono što je tvoje, što je naše. Vukovar je pao 18.11., a dan poslije i Borovo naselje. Prestanak svakog organiziranog otpora Petar je dočekao u kombinatu Borovo, no tu nije prestao kraj torturama. One su tek krenule jer je odveden u srpske koncentracijske logore. Ja sam recimo bio 4,5 mjeseca u logoru Stajića, Niš, Sremska Mitrovica, a neki su ostali čak do 8 mjeseca. Znači, to se nije radilo tjedan, dva, neki su stvarno ostavili tamo i zdravlje i živce pod strašnim torturama i šta da vam pričam. Jednostavno, to je, jednom riječu, to su životne tragedije koje su zadesle veliki broj ljudi i traume koje je teško razumjeti, samo može možda razumjeti neko je proživio. I zato danas, 30 godina nakon tragedije, šalje poruku. Ako mi iz samog Vukovara ne naučimo neke stvari i ne shvatimo da je taj Vukovar i svi oni ljudi koji su u tom Vukovaru i za Vukovar i za domovinu Hrvatsku položili svoje živote, izgubili svoje zdravlje, doživjeli strašne obiteljske tragedije, ako to mi ne shvatimo kao jaku poruku kroz Vukovar, onda u biti njihova žrtva i žrtva svega toga što se događalo više nema smisla. Sutra se cijela Hrvatska sjeća patnje Vukovara, ali i Škabrnje. Dan je to koji, ističe Petar, ne smijemo nikada zaboraviti. Upravo iz razloga da se nikad više ništa slično ne ponovi. Iz Čačinaca je bez imalo razmišljanja 1991. godine otišao braniti Vukovar. Željko Major u gradu heroju je iskončao život, položivši ga za domovinu. Njegovi suborci i prijatelji već 10 godina odaju mu počast hodočašćem do Vukovara. Njih 15-orica i ove su godine stopama Željka Majora 4 dana hodali od Čačinaca do Ovčare, a cilj im je podsjetiti na ratna zbivanja i nedaće koje su vukovarski branitelji i civili, ali i sam grad proživjeli prije 30 godina. Počast su Majoru najprije odali pred njegovom bistom u središtu Čačinaca, gdje ih je snimila i naša ekipa. Otišao je braniti Vukovar, ali iz njega se nikada nije vratio. Herojski grad pao je 18. studenog 1991. godine u ruke agresora, a Čačinčanin i hrvatski branitelj Željko Major, dva dana nakon pada Vukovara, mučkim ubojstvom završio je svoj život. Bio je ranjen i ostao je u vukovarskoj bolnici, mada je bio lakše ranjen. Ne možemo reći da je bio teže ranjen, bio je lakše ranjen, ali je ostao sa svojim kolegama u vukovarskoj bolnici. Nije htio ići u proboj. Na neki način smo mislili da će se, i sam je mislio da će se izvući iz te situacije. Svi koji se sjećaju Željka Majora ili Mađara, kako su ga zvali njegovi suborci, kažu da je bio pozitivan i smiren, iako je stanje u Vukovaru bilo kaotično, poglavito pred pad grada heroja. A počast Željku i svim vukovarskim braniteljima, mještani općine Čačinci i susjednih mjesta odaju hodnjom nazvanom stopama Željka Majora po 10. put. Obilježavamo 30. godišnjicu i pada herojskog grada Vukovara, ali naravno evo ovdje u Čačincima odlazak jednog heroja koji nas je napustio na Ovčare zajedno sa još 204 hrvatska branitelja koji su evo skončali svoje živote na način koji nam je svima poznat. Najbitniji je cilj za koji se hoda, jer u stvari sve znači u glavi, da se to može izdržati, ako su oni mogli izdržati u Vukovaru i to nas znači vuče da mi to iz godine u godinu, da se to organizira. Znači od svega najbitnija je glava, volja i spomenate časne i hrabre ljude koji su stvorili našu državu. Iako su prijašnje godine od Čačinaca do Vukovara išli u jednom danu, 15. hodočasnika ove će godine u 4 dana hodati prema Ovčari, mjestu smaknuća Željka Majora.
Mi smo prijašnjih godina, znači imali smo komemoraciju, odavde smo krenuli sa grobnog mjesta Željka Majora, pa smo išli, krenuli putem Bizovoca do Tenja, Vukovara i to sve. Ovi par godina, zadnjih par godina smo promijenili lokacije, znači hodamo u 4 dana, hodamo u etapama. Cilj hodočasnika je 18. studenog stići na konačno odredište i još jednom pokazati da nisu zaboravili sve one koji su dali živote za Hrvatsku, među njima i Željka Majora, vukovarskog branitelja i heroja kojemu je prije 3 godine u njegovom rodnom mjestu postavljena i bista kao trajno sjećanje na njegovo herojstvo. Požeški biskup Antun Škvorčević protekle je nedjelje posvetio župnu crkvu blaženog Ivana Merca u Slatini. Središnji događaj euharistijskog slavlja bila je posveta oltara u kojoj je postavljena relikvija blaženog Ivana Merca, a blagoslovljeni su i zidovi crkve te svi nazočni vjernici. Gradnja crkve počela je 2013. godine, a sama župa osnovana je 10 godina ranije, na dan kada je papa Ivan Pavao II. Prilikom posjeta Banja Luci Ivana Merca proglasio blaženim. Povijesni dan za vjernike u Slatini. Na svečanom euharistijskom slavlju koje je predvodio požeški biskup Antun Škvorčević, posvećena je župna crkva blaženog Ivana Merca. Posveta jedne crkve, osobito župne crkve, zapravo je uspostavljanje te crkve u njezino puno dostojanstvo kao župne crkve, ali i župe jedne u njezino dostojanstvo, jer župna crkva je mjesto, prostor u kojem se slavi ponajprije sveta misa. To znači to nije bilo kakvo slavlje, nego kako vjerujemo sam živi uskrsli Isus Krist slavi s nama. Gradnja crkve počela je 2013. godine, a sama župa osnovana je 10 godina ranije. Nastala je odvajanjem jednog dijela teritorija župe Svetoga Josipa i obuhvaća zapadni dio Slatine te naselja Novi Senkovac, Markovo, Medinci, Grabić i Ivan Brijeg. Gradilo se, konačno smo napravili, eto biskup je posvetio i lijepo, evo nek ljudi dolaze. Bilo bi dobro da nas je više ovako preko tjedna i nedjeljom, ali dobro. Puna mi je duša. Tako mi je brzo prošlo sve i drago mi je da sam bila. Hvala dragom Ocu Nebeskom koji mi je dao snage da sam mogla doći. Ovo nije moja župa, ali zaista bilo lijepo, svečano, duhovno i zaista za Slatinu jedan onako lijep, krasan duhovni događaj. Ovo je dan poseban za župljane, za grad. Znate, crkva se ne gradi svake godine. U 100 godina, nakon one crkve prošle 100 godina, sad smo ovu sagradili, danas je posveta i jedan poseban dan. Novu župu u Slatini biskup Škvorčević osnovao je 2003. godine na dan kada je papa Ivan Pavao II. Prilikom posjeta Banja Luci Ivana Merca proglasio blaženim. Time je ova župa postala prva u Hrvatskoj i svijetu koja u svome titularu nosi ime novo proglašenog blaženika. Njegova je relikvija, odnosno komadić smrtnog tijela, prilikom posvete postavljena u oltar crkve. Onaj koji je živio i umro, a postigao po mišljenju crkve svetost, taj se hranio tim istim tijelom Kristovim, njegovom isovom ljubavlju s križa, s oltara, pa nas ne samo podsjeća, nego i potiče da im je u tom smislu budemo vjerni. Uz postavljanje relikvije koja podsjeća da je moguća pobjeda duha nad slabošću i prolaznošću tijela, blagoslovljeni su i zidovi crkve i svi nazočni vjernici, a održani obred pomazanja oltara svetim uljem i pomazanje 12 križeva u crkvi, koji simboliziraju apostole kao svjedoke Isusova uskrsnuća. Crkva je uvijek više od zidova, jer je u njoj prisutna, dakle, Isusova osoba, kako već spomenuh, ali prisutna je i ona snaga ljudskog duha kojom vjernik dolazi pred Boga i sebe i svoje savjesti, srca i duša i iznosi pred njega ono što on jest. Osvrnuvši se na posvetu crkve, biskup Škvorčević istaknuo je kako Božja riječ navješta Božja djela, a ovakav prostor, ova crkva, dostojna je takvoga slavlja.
Proteklog vikenda diljem zemlje slavilo se Martinje, a na svoj ga je tradicionalan i svima poznat način proslavila i Virovitička udruga vinogradara i voćara Sveti Vinko. Postoje već četvrt stoljeća s ciljem njegovanja tradicije vinograda, vinove loze i vina, a zajedno obrađuju više od 50 hektara vinogradarskih površina. Sve iz hobija i uz puno ljubavi. Tradiciju krštenja mošta održavaju već četvrt stoljeća. Blagdan Svetog Martina uz takozvano Vincekovo najveći je blagdan u vinogradarstvu, a ponosno ga slave vinogradari i voćari iz Virovitičke udruge Sveti Vinko. I ove su godine to učinili na Vidikovcu u Svetom Đurađu. I cilj toga je da se ljudi malo i eto i u ovoj pandemiji samo i nasmiju malo, da se opuste i zapravo to ima, ajmo reći, malo i humorističkog tona u svem tome, tako da bude zanimljivo i da ne bude dosadno ljudima kad su već ovdje, da vide kako se to radi. Za Martinje se zapravo onda konzumira perad, guske, patke i tako taj dio, a to je iz razloga što je se taj biskup Martin bio sakrio u jedan kokošinjac gdje je zapravo su ga odale te patke guske svojim gakanjem i tako su ga našli i od tada u spomen na to se upravo konzumiraju takva jela. No, mi ovdje nećemo moći danas baš te patke, ali imamo i drugi delicija koje će biti prigodna. Kuleni kobasice, kako to već biva u slavonskom kraju, neizostavan su dio svake manifestacije, a sve se zalije dobrim vinom. Prevladava graševina, a neizostavne sorte su i Pinot, Cabernet Sauvignon, Traminac i Muškat. Sve to proizvodi i Virovitičanin Goran Volenik na svoja tri vinograda, a radi se, kako kaže, kroz čitavu godinu. Kreće iza Vincekova, kao i svake godine, tradicionalno kad kreću radovi u vinogradu. Rezidba, naravno, sve ono što ide iza toga, vezanje vinograda i daljnja obrada. Najveći poslovi su nekako prskanje i održavanje evo, te površine, košenje i tako. To je ljubav i to nikom nije teško, nema previše. Nekad je to bilo puno teže kad se vinograd kopao ručno i sve se to teže radilo. Sad je to puno lakše, strojevi su prisutni tako da nam puno olakšavaju rad. 98 virovitičkih vinogradara, koliko ih djeluje u udruzi Sveti Vinko, obrađuju više od 50 hektara ukupnih vinogradarskih površina. A ovom su godinom, kako kažu, iznimno zadovoljni. Ova godina je interesantno krenula od proljeća sa kišom, bila je kišna, ali kasnije je došlo 2,5 mjeseca suše, sunca bez kiše, što je za vinograde zapravo dobro, jer vinograd je kultura koja zapravo voli sunce, koja voli sušu, i dala je zapravo ove godine uz manju zaštitu dala je vrhunske rezultate. Znači imali smo visoke šećere, dobre kiseline i samim time ove godine nema razloga da ne budu i dobra vina. No budućnosti se ističu vinogradari plaše jer sve je više štetnika koji napadaju vinovu lozu. Ima tih koje kakvih novih bolesti koje prilično uništavaju vinograde, još se za sad uspješno protiv njih borimo, vidjet ćemo kako će biti. Sveti Martin mošt je pretvorio u vino i blagoslovio ga, a Sveti Vinko će u siječnju blagosloviti vinovu lozu i zasigurno donijeti još jednu plodonosnu vinogradarsku godinu. Došel je, došel Sveti Martin. I za kraj nam ostaje vidjeti kakvo nas vrijeme očekuje u narednom tjednu. Tjedan iza nas obilježilo je stabilnije i sunčanije vrijeme uz temperature zraka koje su bile više u odnosu na višegodišnji prosjek. U tjednu pred nama očekujemo novi nestabilni i promjenjiviji te temperaturama zraka hladni vremenski period. Minimalne vrijednosti temperature zraka u tjednu pred nama očekujemo u rasponima između -3 i 5, dok će se najviše dnevne vrijednosti kretati u rasponima između 5 i 10 celzijevih stupnjeva. Vrlo vjerovatno će najviše vrijednosti dnevnog maksimuma se mjeriti na samom kraju tjedna. U tjednu pred nama očekujemo promjenjivo i nestabilno vrijeme svakodnevno uz barem malo kiše. Oborinu u tjednu pred nama će mjestimice biti obilne, a od sredine tjedna se povećava vjerovatnost i za prvi ovosezonski snijeg na najvišim meteorološkim postavama u Hrvatskoj, pa tako i na Papuku. Vjetar u tjednu pred nama pretežito sjevernih smjerova, tek krajem tjedna u okretanju na južne i jugozapadne. U jutarnjim ali večernjim satima u tjednu pred nama očekujemo mjestimičnu maglu ili sumaglicu, a zbog niskih jutarnjih ali večernjih temperatura zraka mjestimicu očekujemo i poledicu.
Poštovani gledatelji, stigli smo do kraja još jedne kronike. Hvala vam na pozornosti. Budite s nama i za tjedan dana. Do tada dalje, pozdrav i ugodan ostatak vikenda.